Da je vlada krava, otprilike, to poanta. To je vrlo bitno, da morate to onda kontekstualizirati. Nije loše da to javnost shvati o čemu se radi. Dakle, prvo, on koji tu glumi nekakvog vrhovnog zapovjednika u miru, nije pristao, sjećate se prije nekoliko mjeseci, dati bilo kojeg svog predstavnika u povjerenstvo. Rekao je da neće. Sjećate se to. Bilo mu je ponuđeno, neće. Čak su i ovi iz njegove bivše stranke u Saboru, za razliku od prošle procedure, odbili sudjelovati u povjerenstvu. Ako je odbio sudjelovati u povjerenstvu, nije poslao niti svog predstavnika iz ureda, ima tamo ljudi koji se bave pitanjem obrane nacionalne sigurnosti, znači htio se distancirati. Onda, što te briga? Što se žuriš? Odlučit ćemo kad hoćemo.